Lijep pozdrav svima još jednom. Nadam se da me čujete. Evo ja sam upravo došla sa terenske nastave, pa sam se brzinski spojila da najavim našu predavačicu od prošloga puta. Ako još niste bili sa nama, možete pogledati snimku i od prošlog webinara. Sa nama je danas Andrea Galijan Pucović, učiteljica iz osnovne škole Mate Lovraka u Petrinji, koja je inače inženjerka brodogradnje. Vjerojatno ju znate kao predsjednicu povjerenstva i autoricu zadataka za kategoriju obrada materijala u 7. razredima i s obzirom na njeno iskustvo, evo zato je ona danas s nama, da podijeli svoje znanje. Ono što bih vas ja prije nego krene Andreja pričati, podsjetila još jednom na našu podršku školske knjige koja se nalazi na e-sferi. Dakle, još jednom ponavljam sve priručnike za izvannastavne aktivnosti možete naći ispod udžbenika za sve razrede od 5. do 8. razreda. Također priručnike za učitelje koji rade sa djecom sa poteškoćama. Imate nešto zadataka za darovite učenike. Također imate dodatnih zadataka ukoliko želite ili imate drugačiju djecu za odraditi zadatke van naših kutija, koji su naravno svi zadaci adaptirani za materijale koji se nalaze u našim kutijama. I za ove učitelje koji se trenutno nalaze u cjelodnevnoj nastavi, u eksperimentu, također imate rubriku CDŠ gdje možete pronaći znači, godišnji plan i program za 5. razred i sve nastavne pripreme adaptirane za 70 sati. Također već vam je gore gig za 6. razred i tijekom godine puniti ćemo sadržaje za 6. razred kako sada cjelodnevna nastava kreće i kroz 6. razrede. Evo, ja ću sada predati riječ našoj Andreji. Nadam se da se odmorila. Bili smo sada zajedno 4 dana na državnom natjecanju iz tehničke kulture i čim smo se vratili, evo Andreja odmah dalje za vas vrijedno priprema novu radionicu, predavanje da vam olakša pripremu za sljedeću školsku godinu. Andreja, izvoli. Majo, hvala ti puno na uvodnim riječima i prije svega pozdrav svim prisutnim kolegama. Dakle, današnji webinar će biti neka vrsta nastavka na webinar kojeg sam održala prije 10 dana. Na tom prvom webinaru pokazala sam vam na koji način ja obrađujem sa svojim učenicima nastavnu jedinicu izrade radioničkog crteža. A danas ću vam pokazati na koji način ja s njima odrađujem nastavnu jedinicu izrade tehničke tvorevine od metala na temelju tog njihovog vlastitog radioničkog crteža. Od materijala koji će se koristiti u ovoj vježbi, kao što sam i prošli puta vam pokazala, treba će dva podsinčana čelična lima iz kutije za školske knjige za 7. razred, lim dimenzija 235 puta 20 puta 0,5 i drugi lim podsinčani također čelični lim 120 puta 40 puta 0,5. Prošli puta sam vam pokazala kako učenici izrađuju radionički crtež. Ja ću danas vam, dakle, samo sam postavila ovdje već gotov radionički crtež jedne učenice koja je osmislila vješalicu od ovih limova koje sam vam prethodno predstavila. Ukratko, dakle, praktični rad se sastoji od dvije pozicije. Vješalica se sastoji od dvije pozicije. Poziciju 1 će izraditi od jednog lima i taj lim nije potrebno rezati, nego će ga samo savijati, bušiti provrte. I drugi lim će se rezati i ocrtavati, dakle, mjesta savijanja i mjesta bušenja provrta. Ishod koji bi se trebao ostvariti na kraju ove nastavne jedinice spada u domenu tvorevine tehnike i tehnologije, u kojoj će učenik primjenjuje znanja i vještine usvojena iz područja metalurgije pri izboru i izradi uporabnog predmeta od metala i drugih materijala. Način na koji ja odrađujem cjelinu iz materijala je sljedeći. Dakle, nakon završene
nakon završenih teoretskih sadržaja iz vrsta metala, zajednička svojstva metala, pojma legura, svojstva metala općenito s naglaskom na mehanička svojstva, te načine spajanja metala, krećemo sa izradom praktičnih radova iz kutije školske knjige i to nekako tako da krenemo od jednostavnijih prema složenijima. Prvo mi učenici rade stalak za mobitel. Njega smatram najjednostavniji zato što su provrti već izbušeni. Učenici ih trebaju samo ocrtati mjesta savijanja i saviti te spojiti. Mi spajamo zakovicama. Sljedeći rad koji radimo je stalak za naljepnice. Smatram ga složenijim jer učenici trebaju osim ocrtavanja, savijanja i spajanja, imaju još jednu dodatnu fazu, a to je bušenje, točkanje i bušenje provrta. I kao treću praktičnu vježbu rade ovu vješalicu na temelju svog radioničkog crteža. Tu imaju jednu fazu više, a to je rezanje. I tamo nam ova dva lima koja sam vam pokazala na početku ostanu za izradu ove vježbe. Osim toga što sam rekla da ću vam pokazati na koji način ja odrađujem ovu nastavnu jedinicu, malo ću vam pokazati kako izgleda organizacija rada u mojoj učionici, odnosno mojoj radionici. Više zato da pokažem možda nekim kolegama koji su ne tako davno došli u školu, da možda dobiju neke ideje koje bi mogli primijeniti u svom radu. Isto tako ću vam malo više reći o samim alatima, kako ih nabaviti, odnosno što bi od alata bilo najbolje da imaju ukoliko su slabi sa količinom alata u školi, kako te alate pravilno odabrati, te na kraju naravno kako ih i koristiti. Na ovoj prvoj slici vidite moju učionicu koja je jedna od najvećih učionica u školi. Imam tu sreću da imam jako dobre uvjete rada, ali moram priznati da nakon 25 godina staža sam se sama izborila za dosta dobre uvjete, što naravno treba se svako boriti isto tako da ima što bolje uvjete za odraditi svoje nastavne sadržaje. Moja učionica se koristi i za nastavu informatike, jer osim tehničke kulture predajem informatiku jednoj generaciji, jednoj paralelki, to su trenutno peti razredi. Učionicu sam sređivala prije nekih 7-8 godina pišući razno razne projekte i javljajući se natječaje. Dobili smo sredstva kojima smo obnovili učionicu, ali neću sad puno o tome jer bi vam mogla cijeli jedan webinar održati o tome kako smo sređivali učionicu, ali ću naglasiti da su veći dio ovih radova odrađivali učenici. Od bojanja zidova, bojanja stolarija, stavljanja ovih polica na zid itd. Na dnu učionice imam dva kabineta. U lijevom kabinetu su mi samo ormari za kutije. Učenici ostavljaju kutiju u školi cijele školske godine. Desno su vrata koja vode u kabinet koji mi služi ujedno i kao neka mala radionica. Inače učenicima ne dozvolim da rade na ovim stolovima na kojima trenutno rade na računalu, nego imaju na dnu učionice dva velika smeđa stola, evo vidite na ovoj zadnjoj slici, na kojima im je jedino dozvoljen rad. Na svojim radnim mjestima, na svojim ovim bijelim klupama jedino vrše ocrtavanja, ništa drugo. Vidite na drugoj slici unutrašnjost kabineta. Imam jednu stupnu bušilicu koju sam koristila 20 godina kao jednu jedinu bušilicu u školi. Sve praktične vježbe smo odrađivali na toj jednoj jedinoj bušilici. Osim te bušilice u samom kabinetu imam dva škripca koja su fiksna, spojena za ove klupe i oni dakle na ovim klupama unutar kabineta slobodno rade i dio njih radi na ovom stolu, smeđem stolu kojeg vidite na dnu učionice. Sami iznose alat,
sami znaju gdje šta od alata stoji, imaju potpunu slobodu prilikom tog iznošenja alata, ulaženja u kabinet. I isto tako znaju da nakon što završe rad nekih 5 do 7 minuta prije kraja sata moraju sav alat pospremiti, očistiti klupe, pa čak vrlo često i traže spremačice, metle i čiste podove. To je kod mene takvo pravilo kojeg se oni drže bez ikakvog pogovora i tu uopće nema nikakve dileme da se radno mjesto na kraju mora očistiti. Kao što sam rekla, malo ću vam i pokazati, dakle, što od alata bi svaka radionica trebala imati. Ovdje sam vam stavila popis alata, potrudila sam se i pronaći nekakve cijene u našim trgovačkim centrima. I to je alat koji vam treba od 5. do 7. razreda. Dakle, sve praktične vježbe od 5. do 7. razreda bi se mogle odraditi s ovim alatom. Nisam stavljala 8. razred, tu bi još onda trebalo staviti nekih lemilica, možda neke univerzalne mjerne instrumente i tako dalje. Osim ovdje što vidite, ovo je naravno sve po jedan komad, nije baš zgodno da neke stvari imamo, neki alat imamo samo jedan, poput, ne znam, škara za rezanje lima, ručnih pila i slično, ali tokom vremena morate jednostavno ravnatelje prisiliti da vam kupe sav potreban alat. Na mnogo radionica koje sam držala do sada, što na ljetnoj školi pedagoga tehničke kulture, što na županijskim stručnim vijećima, u razgovoru s kolegama dobijem informacije kako velik postotak kolega jednostavno izbjegava praktični dio obrade metala u 7. razredu. Razlozi koje navode su šaroliki. Od toga da ravnatelji nemaju sluha za kupovanje alata, da nemaju gdje držati alat kako ga djeca ne bi uništavala, krala, da se sele iz učionice u učionicu, da rade na više škola, da postoji opasnost od ozljeda pa se boje da se djeca ne ozljede, jer znamo i sami kakvi su nam roditelji danas. Smatram da su to sve samo izgovori i da svi mi, učitelji tehničke kulture, imamo obavezu da ostvarimo ishode propisane našim GIK-ovima i to ravnateljima jednostavno se mora staviti do znanja. Kao što se nastava glazbene kulture ne može odvijati bez klavira ili nekog drugog instrumenta, nastava tjelesne kulture bez lopti ili drugih sportskih rekvizita, isto tako ne možemo ni mi svoju nastavu kvalitetno obavljati bez za to potrebnih nastavnih sredstava i pomagala, a to je uglavnom ovaj alat koji vidite na slajdu. Naša je obaveza, a obaveza i ravnatelja, ostvariti svim nastavnicima preduvjete za kvalitetno odvijanje nastave. I vi to vašim ravnateljima jednostavno morate staviti do znanja. Ja radim 25 godina, imam sreću što radim svih 25 godina u istoj školi. Promijenila su mi se u međuvremenu 4 ravnatelja i sve jednom ravnatelju sam upravo to što sam vam rekla stavila do znanja. Da je meni na godišnjoj bazi potrebno dokupiti nešto novog alata, nešto potrošnog materijala poput svrdla, lem žice. I bez obzira u kakvim ja odnosima s ravnateljima bila, nikad nijedan ravnatelj nije pravio problem što se tiče nabave alata. Još jedan izgovor koji često čujem, ali ne baš toliko u stvari često, jer se ne izgovara na glas često, a to je nisam dovoljno stručan za pojedino područje. Iako smo mi nastavnici tehničke kulture, kao što sam i na prošlom webinaru rekla, sigurno najšarolikija skupina što se stečenih zvanja tiče, naša je dužnost i naša je obveza da se samostalno educiramo za sva područja koja su nam GIK-om zadana.
jer istina je da mi završavajući naše fakultete nismo obučeni za sva područja koja obuhvaća nastava. Evo i ovi webinari upravo doprinose edukaciji učitelja i našem stručnom usavršavanju. Evo da vidimo osim, dakle, faze rada koje ćemo provoditi tijekom izrade ove radioničke vježbe su ocrtavanje, točkanje, bušenje provrta, rezanje, turpijanje, savijanje te spajanje bilo zakovicama kao nerastavljivim spojem ili vicima kao rastavljivim spojem. U mnogo slučajeva vidim situaciju da mnogi kolege buše provrte nakon rezanja. Ja nemam takvu praksu i učim učenike da je bušenje faza prije rezanja i smatram da su moji argumenti za to dovoljno dobri. Bušit provrte je puno lakše prije rezanja dok im je u ruci veći komad metala, veća površina materijala. Isto tako, nakon rezanja su bridovi puno oštri, te je veća vjerojatnost ozljede. Dakle, kod mene prva prije rezanja dolazi bušenje provrta. Još sam nešto htjela reći vezano za nekakav način rada u mojoj učionici. Kutije stoje u školi cijelu školsku godinu. Kutije u našem gradu, vjerovatno je tako i u mnogim drugim gradovima, financira grad. I moja djeca ne odnose kutije kući nakon školske godine. Kada dođu u sljedeću školsku godinu, podijelim im nove kutije, ali oni i stare kutije stavljaju u tu novu kutiju daščicu, brusnu daščicu koju su izradili u petom razredu, stavljaju pribor za tehničko crtanje, skalper, dakle sve ono što bi im moglo zatrebati i tokom iduće školske godine. I sve one materijal, vike, zakovice koje im ostane u kutiji, ja to čuvam u školi. Imam jedno 20 kila vijaka i zakovica, ali uvijek dobro dođe. Isto tako i limova, balzi, tako da, evo tako ja to imam naviku. Prva faza rada koju naravno treba napraviti je ocrtavanje. Tokom ovog webinara, odnosno prateći ove moje fotografije na slajdovima, ja sam u biti cijelo vrijeme izrade ovog praktičnog rada pratila djevojčicu čiji je ono radionički crtež kojeg ste na početku vidjeli. Ocrtavanje moji učenici vrše na onim svojim klupama. Iako bi se ocrtavanje trebalo vršiti sa metalnim priborom, metalnim ravnalom ili metalnim trokutom, nekako smatram da mi to nije bilo potrebno, da tako kažem, bacati novce na metalna ravnala, jer ovdje se ne radi o nekakvim prljavim uvjetima i uvjetima u kojima bi došlo do oštećenja plastičnih trokuta. Tako da oni ocrtavanje vrše svojim trokutom iz kutije i umjesto crtaće igle, iako oni znaju da se ocrtavanje vrše crtačom iglom ili flomasterom, iz donacije smo dobili hrpu nekih starih šestara u koje se čak i olovka stavlja, koji ne služe ničemu drugom, nego evo djeca vrše ocrtavanje tim šestarima samo zato da uštedim novac za kupnju nekog korisnijeg alata. Dakle, djevojčica ocrtava na limovima mjesta savijanja, mjesta bušenja provrta te mjesta rezanja. Sljedeća faza je točkanje. Dakle, na ovoj prvoj slici vidite kako oni na onom stolu koji se nalazi na dnu učionice
donose škripce iz kabineta, montiraju i kupila sam nedavno dva ova pokretna škripca i vrlo, vrlo su mi praktična. Donose daščice za točkanje i bušenje. Inače, isto tako, ove daščice sam nabavila od tate stolara, tate jednog učenika koji je stolar po struci i on mi je desetak ovakvih daščica dao upravo za potrebe točkanja, bušenja, dakle ni to nema smisla takve neke stvari kupovati kad uvijek imate roditelje koji su spremni uskočiti. Dakle, točkanje na drugoj slici učenica vrši u kabinetu, dok na trećoj slici na tom smeđem stolu. Inače, prilikom točkanja volim da se lim pričvrsti stegom, jer su im tako preciznost bolja i ruke su im obje slobodne i također će nakon točkanja doći bušenje, pa im je lim odmah lijepo sa tom stegom pričvršćen za podlogu. Dakle, nisam rekla, točkanje se naravno vrši točkalima i čekićem. Bilo da se to radi o plastičnom čekiću, bilo da se to radi o metalnom čekiću, nije presudno. Bušenje provrta je sljedeća faza rada. Isto tako, možda zvuči nevjerojatno, moji učenici u petom razredu sa pomičnom mjerkom provjeravaju provrt, promjer svrdla. U jednoj posudi mi stoje svrdla za metal, u drugoj posudi mi stoje svrdla za drvo i oni prilikom bušenja moraju provjeriti da li je u bušilici stavljeno odgovarajuće svrdlo i već u petom razredu oni su to naučili kako uz pomoć pomične mjerke provjeriti promjer svrdla. Bušenje bi se trebalo naravno izvoditi poštujući mjere zaštite na radu, naočale svakako i učenica na drugoj slici nema zaštitne rukavice jer joj svrdlo, u stvari lim, pridržava stega. Učenica na trećoj slici buši na stupnoj bušilici u kabinetu. Ono što ne radi dobro, to je što lim drži rukama, iako ima zaštitnu rukavicu koju je by the way uzela krivu. Uzela je rukavicu za desnu ruku. Trebalo bi ovaj lim da se pridržava klještima. Inače, znate i sami da se prilikom bušenja često dogodi da svrdlo zapne u limu i počne se i vrtiti i svašta se tu događa. Dakle, bilo bi puno bolje, jer je manja opasnost od ozljede, da se lim prilikom bušenja stupnom bušilicom pridržava klještima. Evo recimo i ove naočale koje vidite na djevojčicama su naočale koje sam uzela iz kutije za kemiju, za sedmi razred, nisam sad 100% sigurna. Dakle, kolegica mi je dala nekoliko naočala iz kutija za kemiju da ne kupujem isto tako bez veze nove naočale. I ove naočale su manje veličine, tako da njima pristaju, nisu prevelike. Nekoliko riječi, dakle, nakon praktički svake faze rada, reći ću vam nekoliko riječi o alatu kojeg bi trebalo da bilo bi zgodno da ga imate jednostavno. Iako mnogim od vas ovdje prisutnim ovo sve što ja govorim je jako dobro poznato, pogotovo kolegama sa više godina staža, evo nemojte mi zamjeriti što mnoge od ovih informacija koje ću ja danas reći će vama biti potpuno poznate. Više se dakle nekako baziram na učitelje koji su novi u našem poslu. Stege, meni su stege, ne znam da li ću reći, jedan od najbitnijih
alata koje koristim od 5. 6. i 7. razreda. U 5. razredu pridržavaju šperploću koju buše, u 7. razredu plastiku, u 7. razredu metal. Recimo ove stege koje vidite na slici, evo baš ću vidjeti u tablici, platila sam 8 eura. Dakle, nije neki veliki izdatak, a jako, jako je koristan alat. Ove male štipaljke ili male stegice ne koristim za obradu metala. Njih koristim prilikom u 5. razredu za praktične radove s drvetom, kada lijepe drvo fiksom, jako im dobro dođe da im dakle drži dvije plohe dok se ne zalijepe. I njih imate stvarno za kupiti u svim centrima, nisu uopće skupe. Bušilice sam isto tako išla malo istraživati po internetu i nekakvu, pa možda i ne najjeftiniju, ali stolne bušilice obično dođu oko od 120 eura nadalje. E sad nekoliko isto tako riječi o akumulatorskim bušilicama koje su za moj pojam puno praktičnije od ovih stolnih bušilica jer su naravno prenosive i možete ih ukoliko nemate nekakav dodatni kabinet maknuti u ormar, zaključati za razliku od ovih stolnih koja su djeci uvijek dostupna. Akumulatorskih bušilica stvarno ima na tržištu jako puno. E sad ako idete kupovati novu akumulatorsku bušilicu ili ako idete kupovati prvu akumulatorsku bušilicu, na što bi za naše potrebe u školi trebalo obratiti pažnju? Dakle, akumulatorske bušilice se kupuju odvojeno, možete kupiti posebno bušilicu, posebno bateriju, posebno punjač. Ja imam dvije akumulatorske bušilice koje sam kupila istovremeno, jednu skuplju, jednu jeftiniju, jer sam tako bila ograničena novcima. I ovo je ova skuplja varijanta koju vidite ovdje na slici. Dakle, sve bušilice koje god kupujete na tržištu imaju brzosteznu glavu za razliku od onih stupnih bušilica. I kapacitet stezne glave svih bušilica je za naše potrebe dovoljan. Jer naša svrdla koja mi koristimo su, ne znam, od 2 do možda 6 mm promjera. Mnogi veliku pažnju bacaju na izvedbu elektromotora. Da li je taj elektromotor sa ili bez četkica? Motori bez četkica, činjenica je, su kvalitetni motori, imaju duži vijek trajanja, veću izdržljivost, brzinu i snagu, ali jako poskupljuju izvedbu bušilice i smatram da ti motori bez četkica nisu sad za naše škole baš toliko neophodni, s obzirom kao što sam rekla da su im cijene poprilično veće. Što se tiče samih baterija, uglavnom sve bušilice danas, velika većina njih imaju litijumsku bateriju. Koliki je kapacitet baterije? Isto tako nama u školi nije presudan jer vi nikad nećete tu bušilicu koristiti, ne znam, satima bez prestanka. Uvijek imate vremena da se ta baterija napuni od jednog do drugog sata. Moje baterije traju i po mjesec dana, ne punim ih sigurno mjesec dana. Isto tako velika većina baterija radi na napon od 18 volti. Ono što bi bilo po meni, a vi slobodno meni recite vaše argumente ukoliko imate nekakvih primjedbi, je okretni moment. Smatram da je to najvažnije na što bi trebali obratiti pažnju. Dakle, okretni moment, što je veći, to će učenici lakše bušiti. Dakle, što je okretni moment veći, to više snage bušilica generira i vijak se može zavrnuti dublje i lakše u radnu
u taj materijal kojeg bušimo. Dakle, okretni moment je jedan od najbitnijih elemenata i brzina vrtnje, odnosno broj okretaja. Evo, ja sam vam ovdje stavila usporedbu te dvije bušilice koje sam ja kupila nedavno. Jedna bušilica je model 18/40. Taj 40 upravo govori o maksimalnom okretnom momentu, 40 Nm. Druga bušilica im je model 18/35 i dakle njen okretni moment je 35 Nm. Prva bušilica koja je ujedno i bušilica i odvijač i ima mogućnost udarnog bušenja, što nama za školu definitivno ne treba, ima dvije brzine vrtnje. Prilikom prve brzine vrtnje može razviti maksimalno 400 okretaja u minuti, a ukoliko uključimo drugu brzinu, maksimalno 1500 okretaja u minuti. Dok ova druga bušilica, slabija, ima samo jednu brzinu i pritom maksimalno može razviti brzinu od 550 okretaja u minuti na najvećem onom stupnju okretnog momenta. Recimo, ova druga bušilica nije uopće pogodna za bušenje limova, čeličnih limova, ovih naših limova debljine 0,5 koje imamo u kutiji. Učenici se s tom bušilicom poprilično pate, pritiskaju bušilicu snagom tijela i tako često dolazi do lomljenja svrdla, jer uz to što se oslanjaju tijelom na bušilicu, svrdlo drže pod kutem, nekim nisu, ne stave ga 100% okomito i vrlo često pucaju svrdla. Dakle, ukoliko nabavljate novu akumulatorsku bušilicu, moje mišljenje je da obratite pažnju na maksimalni okretni moment i na broj okretaja, odnosno samu brzinu vrtnje. Ovo sve ostalo nije toliko presudno. Ovdje sam samo uslikala bušilicu, nije ovo vama ništa nepoznato. Evo, ja ću vam isto reći na koji problem, na koju situaciju ja nailazim u radu. Dogodi im se, naravno, da im svrdlo zapne u taj lim i onda mijenjaju ovom sklopkom za promjenu smjera vrtnje. Mijenjaju smjer vrtnje svrdla da im se svrdlo, dakle, vrti u suprotnu stranu i da lakše izvade svrdlo iz bušilice. Pritom ne ugase bušilicu, što nikako nije poželjno. Dakle, ukoliko već mijenjaju smjer vrtnje, bilo bi dobro da ugase bušilicu. Ovdje je slika te iste bušilice slikane kao iz tlocrta. Podešavanje okretnog momenta se isto tako radi dok je bušilica ugašena, mada sam ja njima stavila na najveći okretni moment i u biti to ni ne diraju. Ova bušilica ima preklopnik za uvijanje, kao da radi kao vijak, kao bušilica i kao čekić za to udarno bušenje. To za naše potrebe uopće nije potrebno. Nama je dovoljno da ima bušilica mogućnost samo bušenja, a nju uvijek možete koristiti i kao odvijač za nekakve uvrtanje i zavrtanje vijaka. Isto tako, ova bušilica ima preklopnik za promjenu brzine vrtnje, koji isto tako treba koristiti samo mijenjati dok je bušilica isključena. Svrdla, to velika većina vas zna, za drvo i metal se razlikuju po tome što svrdla za drvo imaju gore na vrhu špic, dok su svrdla za metal više tupa. Nakon bušenja, kao što sam rekla, volim da je to bušenje faza prije rezanja, odnosno piljenja.
Imala sam situaciju jedne godine na državnom natjecanju, prošle ili pretprošle, da mi je jedna učenica lim pilila pilom za metal. Ja dođem do nje i kažem joj da joj je puno zgodnije da taj lim reže škarama. Ona kaže, ja nikad škare za lim nisam koristila. Dakle, malo nevjerojatno da djevojčica završi na državnom natjecanju, a da nikad ne uzme u ruke škare za lim koje se smatraju jednim od osnovnih alata prilikom obrade metala. Dakle, škare za lim služe za rezanje limova, dok se pilom za metal pile profili, bilo da se to radi o L profilima, ali mislim nikako nije sigurno zgodnije limove pilit nego ih rezat škarama. Za izradu ove praktične vježbe, evo djevojčica je trebala prerezat ovaj uži lim, dakle duljina rezanja je nekakvih 2 cm bila, tako da to nije nekakav veliki problem za izradu naših praktičnih radova. Isto tako nekoliko riječi i o škarama za lim. Škare za lim na tržištu možete stvarno naći svakakvih varijanti. Postoje neke 3 modela škara za lim. To su škare ravne glave koje služe za ravno rezanje, ali isto tako naravno da možete s njima rezati i razne oblike. Postoje škare za dešnjake koje režu s desna. Zašto su takve škare različite za ljevake i dešnjake? Zato što prilikom rezanja ovakvom izvedbom škara dešnjacima lakše prate liniju rezanja. Ovaj kljun im ne pokriva liniju rezanja tako da je u svakom trenutku vidljiva. Škare za dešnjake isto tako mogu rezati i zakrivljene rezove kao i škare za ljevake. Nama za potrebe naše u školi mislim da nije potrebno kupovati škare za ljevake, posebno škare za dešnjake, nego su najpraktičnije ove škare za ravno rezanje, jer mi obično ni nemamo nekakvih posebnih oblika za rezanje, a ukoliko ih imamo i ovim ravnim škarama se vrlo lako i oblici režu. Ukoliko djecu pripremate za natjecanje, bilo u kategoriji obrade materijala, bilo u kategoriji strojarskih konstrukcija, gdje vrlo često dolazi do potrebe rezanja lima, jako je bitno da te škare budu što kvalitetnije. Vidim unazad ovih 5-6 godina koliko sam u povjerenstvu, da djeca jadna donesu na natjecanje, državno natjecanje, svakakve škare, nekvalitetne tupe koje žvaču, kako ja to kažem. I onda se stvarno namuče, jer pogotovo u mojoj kategoriji imaju vrlo često potrebe za rezanje limova i to dosta velikih duljina. Dakle, ukoliko pripremate djecu za državno natjecanje, svakako im nabavite i kvalitetne škare i neka oni probaju i prije samog natjecanja njima rezati. Škarama se obično reže lim debljine do, evo, kao što vidite gore, 1,2 mm, mada naši učenici limove deblje od 0,5 mm bi vrlo, vrlo teško rezali. Stolne škare za lim, kojih također se može kupiti, smatram da je isto tako bespotrebno bacanje novaca na tako skupi alat za naše potrebe rezanja u školi. Slijedi faza turpijanja, nema se ovdje šta posebno istaknuti. Turpijanje je najbolje provoditi u škripcu. I turpija postoji nekoliko različitih vrsta. Dakle, imate okruglu turpiju, kvadratnu, trokutastu, poluokruglu, plosnatu. Možete ih kupovati pojedinačno, možete u nekim kompletima. Nama za potrebe u školi dovoljna je plosnata turpija ili možda poluokrugla i naravno turpija imate različitih gradacija. Ovdje su na slici 2 škripca, jedan fiksni škripac,
koji je naravno i skuplji. Kod škripca je bitna duljina glave, imate ih dakle različitih duljina glave. Ukoliko učenici koriste ovakav škripac kao što je prikazano na ovoj srednjoj slici, trebali bi koristiti i drvene uloške kao zaštitu za lim prilikom stezanja, pogotovo ako se radi o aluminijskom limu koji je puno mekši i može se dogoditi da se lim ošteti u škripcu. Ovaj lijevi škripac sam nedavno otkrila u jednom trgovačkom centru. Kupila sam ih dva komada i baš su mi se pokazali praktični za, naravno, opet govorim za ove naše školske potrebe. Oni imaju na sebi zaštitu, gumenu zaštitu, tako da nije potrebno stavljati dodatne uloške da se lim ne ošteti. Sljedeća faza je savijanje. Vidite ovdje da dio učenika, odnosno ova učenica savija u škripcu, u ovom škripcu koji ima zaštitne gume za glavu. Savijanje bi trebalo vršiti sa plastičnim čekićem da se lim što manje oštećuje. Ona ujedno je ovdje više radi potreba slikanja jer nije, ne savija lim neke velike duljine koji nestane i u sam škripac. Ali dakle, ja sam napravila, u stvari moja djeca u školi su napravila ovakve drvene uloške od šperploče izrezane na određenu dimenziju i spojene vicima sa leptir maticama. Dakle, ovakve drvene uloške sam recimo navela i u popisu materijala za državno natjecanje da djeca ponesu, jer su imala ove godine potrebu savijanja limova dosta velike duljine, što je u škripcu teško izvedivo. Zato ovakvi drveni ulošci služe upravo za savijanje linija, dužih linija. I oni se ujedno i nakon što se umetne lim u njih stave u škripac, pa je tako djeci puno lakše savijati. Pitao me jedan kolega da mu objasnim čemu to služi, kolika je udaljenost između ovih vijaka, zašto leptir matice. To u biti nije ništa toliko bitno. Zašto leptir matica? Zato da djeca lakše leptir maticu odvrću i zavrću nego običnu maticu za koju bi morali koristiti lještak, ključ ili slično. Dakle, ovi ulošci za škripac služe samo za savijanje limova veće duljine. I na ovoj zadnjoj slici vidite da na onom radnom stolu u učionici dio učenika u škripcima savija, dio učenika buši. Ukoliko isto tako se radi o mjestu savijanja dosta kratkom, tada može se savijanje izvršiti i klještima, plosnatim klještima naravno. Slijedi spajanje, bilo da se to radi zakovicama ili vicima. Zakovice, svi znamo, spadaju u skupinu nerastavljivih spojeva. Mi u našim kutijama redovno dobivamo blok zakovice ili se one još zovu pop zakovice ili pop nitne ili slijepe zakovice s trnom. Ono što je kod zakovica bitno, to je fi glave koji je uglavnom u našim kutijama školske knjige 3,2 mm i kod zakovica je bitna duljina glave. Isto tako mislim da su nama zakovice uglavnom 10 milimetara duljine glave, što je dovoljno za spajanje dva lima debljine 0,5 mm. Međutim, ukoliko se radi o spajanju više od dva lima, kao što su evo sad meni na državnom natjecanju djeca imala i tri lima spojiti jednom zakovicom, tada je ova duljina glave prekratka jer se ne formira dovoljno velika glava s druge strane da ta zakovica
ne ispadne van. Dakle, oni su koristili recimo na natjecanju duljinu glave od 14 mm, što im je ujedno naravno i teže baratati s klještima za zakivanje ukoliko je duljina glave veća. Moja djevojčica, iako je planirala spojiti ovu svoju vješalicu sa zakovicama, na kraju nije spajala sa zakovicama, nego visima, jer je prilikom bušenja sa svrdlom od 3,5 puklo joj svrdlo i mi više nismo imali u školi rezervnik svrdla od 3,5 mm, nego je koristila svrdlo 4 mm i tada su joj provrti ispali preveliki. Pokušala je zakovicom to spojiti, međutim zakovica je ispadala van, te je odlučila se na spoj vicima i maticama koje također imamo u kutiji školske knjige i naravno spajanje je moguće izvršiti i na taj način. Evo ovdje je vidljiv njen praktičan rad na kraju, kao što sam rekla, spojen vikom i maticom. Evo, isto tako, meni su na samom natjecanju, a i unutar u sklopu nastave, djeci se vrlo često dogodi da zakovica ne uhvati dobro i imaju potrebu da tu zakovicu izvade van. Djeca mnoga na natjecanju nisu uopće dobila od svojih mentora informaciju kako zakovicu izvaditi van. Ukoliko vam se ta potreba javi, zakovicu možete izvaditi van sa svrdlom malo manjeg promjera, tako da ju bušite kroz glavu i zakovicu ćete izvaditi bez problema. Prilikom toga obavezno se mora pridržavati lim klještima, nikako ne rukama, jer se vrlo, vrlo često dogodi da se pomakne lim i tako može doći do ozljede. Zakovice se obično vade već kad je naravno rad praktički gotov i vrlo teško je prihvatiti ga stegom da ne dođe do ozljede, zato obavezno koristiti za pridržavanje klješta. Na kraju svake vježbe koje ja radim s učenicima imam ovakvu tablicu vrednovanja. Naravno, tablica se razlikuje, odnosno elementi napisani u tablici se razlikuju obzirom na to koja vježba se radi, koliko faza rada imaju i naravno koji materijal koriste za svoju praktičnu vježbu. U tablicu upišem prezimena učenika i nakon što završe svaku fazu rada, oni meni donose da pregledam kako su ocrtali i da ocijenim njihovo ocrtavanje ocjenom od 1 do 5. Nakon toga donose rad nakon točkanja i bušenja. Sljedeća faza nakon koje mi donose rad je rezanje i obrada bridova. I sljedeća faza je preciznost prilikom savijanja, preciznost spajanja, funkcionalnost. Dakle, ovih 8 elemenata im ocjenjujem i izvadim srednju ocjenu koju upisujem u e-dnevnik. Prilikom njihovog rada pratim. Obavezno pratim koliko koriste tehničku dokumentaciju, bilo koji praktičan rad radimo i isto kako se pridržavaju mjera zaštite na radu. Dakle, ova tablica mi je baza za ocjenjivanje prilikom izrade bilo koje praktične vježbe. Evo, ja sam pri kraju. Ukoliko imate kakvih pitanja, slobodno mi ih postavite u chatu. Ja ću sad pregledati chat, a vas molim da ispunite evaluacijski upitnik. Nije težak, vrlo je sličan i onom prošlom. A dakle, ja ću za to vrijeme dok vi ispunite evaluacijski upitnik
pregledati vaša pitanja ukoliko ih ima u chatu. Katarina Tomić skoro je zaboravila, ali srećom da se sjetila na vrijeme. Evo dok čekamo, ako će netko imati pitanje, ja ću ti se još jednom stvarno od srca zahvaliti za ovo predavanje. Mislim da je bilo jako korisno svima, stvarno vrlo detaljno i iscrpno, sa puno korisnih savjeta, tako da vjerujem da će ga još koji put pregledati kolege i kad dođu ponovno u sljedeće godine u taj period izrade praktičnih vježbi. Tako da, evo, dobit ćete kroz par dana i snimku na webinar, možete pogledati u svakom trenutku, prisjetiti se ako vam bude nešto u tom trenutku nejasno. Andreja je stvarno bila jako, jako, jako korisna i detaljna, tako da hvala od srca, evo, još jednom. Isto tako, ukoliko imate bilo kakvih pitanja ili možda potreba da vam nešto dodatno razjasnim ili neke dodatne dokumentaciju pošaljem, uvijek sam vam dostupna na mailu i možete me kontaktirati putem maila. Evo. Tako je, možete uputiti Andreji, možete uputiti meni tako, na uredništvo školske knjige, pa ću ja proslijediti Andreju. U svakom slučaju, stvarno je bila jako korisna tema i drago mi je da si nakon 4 dana rada ipak našla vremena za nas da svi čuju koga zanima i da mogu kasnije još i pogledati snimke ovu temu koja vjerujem da svima koji nisu iz tog područja je često strana i teška za započeti, ohrabriti se kako i što. I mislim da će im ovo biti jako korisno da krenu, da se ohrabre ipak u izvođenje praktičnih naših vježbi. Evo da se i ja obratim kolegama. Hvala svima na slušanju. Nadam se, evo, da vam nije bilo prenaporno, da nije bilo dosadno. I na raspolaganju sam ti, Majo, ukoliko se pojavi neka nova potreba, ukoliko me budeš željela ponovno, na raspolaganju sam. Svakako. Evo, Andreja, ako možeš još pitaju kolege, možda i napisati svoj email u chat, da ako žele direktno nešto pitati. Evo, pišem. Slobodno mi se obratite putem maila ukoliko imate bilo kakvih dodatnih pitanja. Jesi se ti, Maja, odmorila? Je, evo, mi smo danas već bili na otvorenim danima Instituta za fiziku i Instituta Ruđer Bošković sa petašima na terenskoj nastavi. Tako da, evo, ja sam se taman stigla spojiti dok sam došla kući sa radionice. Evo, mislim da nema više pitanja. Još jednom provjerim. Andreja vam još jednom svima podijelila email adresu, tako da ako imate nekih pitanja, slobodno se javite, a mi vam se onda zahvaljujemo na odvojenom vremenu i pogledajte si slobodno snimke koje ćete biti, dobit ćete na mail link na snimku još jednom i naravno potvrdu za sudjelovanje. Hvala svima, pozdrav!